Hvala Isuse Marija. Dragi fra Marine, hvala za lijepe riječi, dobrodošlice i drago je meni da večeras mogu biti ovdje počašćen prigodom da budem dio vas. Bilja ovdje sam večeras došao ne s osjećajima predavača ili bilo kojih drugih pretenzija koje bi se negdje krile u mom srcu, nego zbilja sa željom da podijelim s vama jedno vrijeme koje nam može biti korisno, da se obogatimo. Reče fra Marine, u meni je žao da ne možete svi sjesti. Mi smo pravi Hrvati, puno više kandidata za sjesti nego ima stolica, ko hrvatska vlada. Ali evo, znaćemo se mi snaći i u tim okolnostima, pa evo vi koji budete stajali, probajte se negdje nasloniti. I sam znam kad sam često stajao kako sam povremeno znao biti čak ljud na one koji drže govor. Dugo, kratko, to je sve relativno. Bilja s poštovanjem gledam na svakoga od vas, na svako srce koje je večeras ovdje došlo. I jako mi je drago da je ovdje vaš fratar u ime i drugih fratara ovdje rekao da moli Božje nadahnuće za mene. To vrlo znači. I ja se pitam je li od vas itko, a vjerujem da jest, danas negdje možda u najmanjoj skrovitosti svoga srca, u dubini svoje duše, pomolio se malo i za mene. Jer mi koji dolazimo ovdje na ove propovjedaonice, ambone, mi smo krhki, ako u nama Bog nije. Mi smo zapravo beznačajni ako nećemo navještati ono što Isus hoće govoriti. Zato evo, hvala vam za svaku molitu, svaku pomisao da pomolite se. Zbilja lijepo biti vaš fratar i nastavite moliti za nas. Nismo mi bez kušnji, nismo mi bez napasti, nismo mi imuni od zloga koji dolazi i želi baš zasjesti ondje gdje možda je baš njemu drago. A njemu je drago ondje gdje je sveto, ondje gdje se odlučuješ biti Kristov. I što više odlučujemo se biti Isusovi, budimo svjesni, prvo mi koji smo redovnici, redovnice i svećenici, da te napasti neće proći mimo nas, dapače. Prvo će nas zapasti. Mi smo prvi na udaru. Zato molite. Molimo da ne upadnemo u napast. To je ono što Isus govorio svojim učenicima. Molite da ne upadnete u napast. Jer tijelo je slabo, ali duh je jak. Ali koji duh? Duh u Isusu. Ne duh u mentalitetu ovoga svijeta, nego duh u Isusu Kristu. Zato mi molimo, od svoga nam duha podaj, Gospodine. Od svoga duha. Ne od bilo kojeg duha, nego Božijega duha, koji će prosvijetliti, nadahnjivati, koji će mijenjati, koji će kreirati, koji će kroz one blage, male lahore donositi revolucije duha u naše zajednice. Hvala vam. Večeras je tema na zahtjev vaših domaćina da govorimo nešto o zamkama zla. Ako hoćete, o đavlu i sotoni koji želi zaskočiti naša srca da nas odvrati od puta dobra. Zapravo u konačnici od puta spasenja. Sav cilj našega života je kako spasiti dušu svoju. Bog se bori za svakoga od nas, ali i đavao igra svoju utakmicu. Ja inače rijetko govorim o ovim temama, jer većinom kad držim duhovne obnove govorim izvorno samo o duhovnosti, o snazi Isusa Krista i o Bogu. Ali evo, povremeno je dobro i ovome progovoriti. I zapravo mene je to prisililo, jer sam toliko puta čuo u razgovorima s vama, raznima vama, koji nas, fratre, pitaju. A danas imate mogućnost pitati. Mi se više ne možemo skriti. Mi smo vama dostupni. Mi smo izloženi, na pijedestalu smo ove naše svakodnevne scene gdje vi nas imate pravo pitati, gdje vi nas zapravo slamate svojim upitima. Odmahnuti rukom na vaše upite, reći ja o tome ne znam ništa, nije dovoljno. Mi vas moramo uputiti, zato ćemo biti odgovorni. Ako ne znamo mi, molimo se da nam Bog nadahne. Ako nismo ni za to sposobni,
Znajmo uputiti tko drugi može pomoći. Mi danas nemamo pravo odmahnuti rukom na vaša traženja. Isuse, sine Davidov, smiluj mi se, glasno je vikao patnik. Isus ga je čuo. Zaustavio se uslijed svoga puta. Ostavio ono što je planirao činiti. Da bi prišao čovjeku. O tome ste nešto govorili, koliko sam vidio iz naslova kad je fra Mate Logara ovdje bio. Mi, ako svećenici, ne budemo se znali zaustaviti pored vas i vaše rane, mi zaslužujemo da Isus prođe mimo nas. Ma koliko to oštro izgledalo. Ako Božji službenik, svećenik, koji zastupa Isusa Krista, koji je na neki način lice crkve, ne zna stati nad patnjom i vapajem čovjeka koji traži Boga, koji traži utjehu, ne zavrijeđujemo biti ono kako nas vi doživljavate. Zašto govoriti o ovoj temi zla? Počet ću vam zapravo s našim papom Franjom. Kasnije ćemo ga čuti. Jer danas imamo brojne koji su se jako dobro angažirali da i današnjeg papu Franju kompromitiraju bez dokaza, bez argumenata, bez valjanih činjeničnih stanja i čak neki žele reći da je on danas kao u ime masona doveden na čelo crkve. Ja večeras moram biti otvoren i izravan, dakle nema rukavica. Istina nadasve. I olako danas osuđujemo i prosuđujemo prvosvećenika rimskoga, jer nam kao neke stvari ne odgovaraju. A tko je mjerilo? Zašto se ovo čovječanstvo toliko uzoholilo da sam ja možda postao mjerilo? Zato počimam s onim što papa kaže. Svi smo, kaže, napastovani. On je ovo rekao u svojoj propovjedi 10. travnja 2014. godine. Svi smo mi napastovani, jer zakon duhovnog života, pazite ovo, zakon duhovnog života, našega kršćanstva i života, jest prava i trajna borba. Knez ovoga svijeta, đavao, ne želi našu svetost, ne želi da slijedimo Krista. Možda bi netko mogao reći, kaže papa, da oče, staromodni ste, u 21. stoljeću govoriti o đavlu. Ali pazite, kaže papa, đavao postoji. I u 21. stoljeću đavao postoji. Ne budimo naivni. Naučimo iz evanđelja kako se boriti protiv Sotone. To papa. I kada danas netko nama želi nametnuti teze da ne smijemo govoriti o đavlu, naravno nikad ne prenaglašeno, Bog je naš spasitelj, jači od đavla. Ne govoriti prenaglašeno, ne ništa. A isto tako, s druge strane, ne smijemo ići u to da ga niječemo potpuno. Mi moramo naći kršćansku mjeru. A to je zapravo odgovor vjere. Naša uvijek mjera je odgovor vjere. I kroz nju moramo odgovarati. Što smo čuli u evanđelju u nedjelju? Probajte proći kroz svoje misli. Da, govori se o spasenju, propasti, kako će sve uminuti, sve proći, ali Božja riječ neće uminuti. To je ono što je apostol ispovjedio, Gospodine, kamo da idemo? Ti imaš riječi života vječnoga. Znači, riječi života vječnoga nikad neće uminuti. Sve drugo će nestati, civilizacije, poretki, sve ono što ljudi stvaraju. Postaće Jeruzalemske razvaline. I dalje se kaže, da, kad vidite smoku koja već mekša, pušta pupoljak, kažete proljeće će, pa će ljeto. Znate čitati znakove vremena. Ali ne znate čitati duhovne znakove vremena. To je u biti na neki način sukus skraćeno govoreći ono što je evanđelska poruka od prošle nedjelje.
Znamo li mi danas čitati znakove vremena? Danas kada nikada tako zorno na ovoj našoj sceni, kao u filmu se redaju događaji koji nas mogu upućivati na postojanje zla i grijeha koje je postalo punoljetno. Danas sam vidio fra Marine na jednu moju fotografiju stavio negdje, valjda iz mog nekog govora, ne znam nija gdje više. Kako je danas zapravo borba protiv Boga na sceni, kako su Božije zapovjedi stavljene ad acta, kako više nema grijeha kao krivice, nego samo zakonska odgovornost. To je to nametanje jednoga novoga pogleda na svijet, na život, New Age pogled, gdje zapravo brišemo odgovornost svoje savjesti i nutarnjeg svog svijeta, ako hoćete, samo se svodimo na odgovornost tijela. Zakonska odgovornost, prvotno je odgovornost tijela. Kazneno ćeš biti sankcioniran. A tko govori o grijehu? Grijehu koji je prvotno problem ovog čovječanstva. A grijeh je zapravo produžena ruka đavla koji djeluje u našim životima. I mi ne znamo čitati znakove vremena. Sjediš u Parizu, pošao si na ekskurziju, izlet, lijepo, atraktivno putovanje, ispijaš kavicu, na jedan put kraj. U istom trenutku kad sanjaš snove o nekoj lijepoj budućnosti, o zarukama, o uspjesima, na jedan put kraj. Tako brz kraj da nemaš uopće nikakve alternative da išta ne samo promijeniš, nego da pomisliš na promjenu. Kako je to grozno. I ovo čovječanstvo ne zna istoga iščitavati znakove vremena, nego što iščitavamo? Opet populizam. Opet populizam, o njemu ću kasnije govoriti, gdje nas danas upravo Sotona preko populizma vabi, kuša i stavlja nas kao ruglo ovoga svijeta. Populizam. Statusi, objave za svijetli bojama francuske zastave, stari most, Zagrebački trg, jučer su zviždjale sirene, svaki na svoj Facebook stavio francusku zastavu, ispod njega viri njegova faca, nešto se mi kao solidariziramo, nešto nama kao žao. Ne, mi ne čitamo znakove Sotone. I umjesto da je čovječanstvo kazalo, mi trebamo Boga. Časopis jedan francuski osvanuje u nedjelju sa velikim naslovom na naslovnici: ne trebamo vaše molitve ni Boga, trebamo kada je samo vašu sućut. Tipična rečenica nadahnuta od Sotone, koja se preko humanizma koji je postao umotani stil djelovanja zla u ovom svijetu nama prezentira. Ništa drugo na naslovnici novine nema. Samo to, ni slike, ništa. Ne treba vaše molitve. Zamislite koja je to sotonizam. Zar mi mislimo da to što se događa po ulicama gradova ovoga svijeta je ljudski samo faktor? Ne. Čovjek ne može činiti zlo samo od sebe. U njemu je nešto zlo. Sotona je na djelu. I ako hoćete, ako hoćemo radikalizirati stvar, ovo nije pitanje ni islama, ni kršćanstva, ni budizma, ni hinduizma, nego pitanje sotonizma. Sotonizam je na djelu. Prvo se eliminiralo Boga, otvorilo prostor za ulazak u to. Slušajte, nije slučajno, bez ikakve osude, razumije se, razmišljamo. Francuska je do prije 30-40 godina bila statistički, drugo je praktično. I mi smo statistika, pitanje gdje je praksa. Bila najkatoličanskija zemlja Europe sa 95,4% katolika. A danas crkve prazne, crkve postaju muzeji, arheološki eksponati, turistička atrakcija i tako dalje. Zar možemo onda očekivati da se ne dogodi zapravo Pariz? Kad smo sve učinili da ga pripremimo, i čovječanstvo ostaje licemjerno u svojoj nekakvoj sućuti koja traje određeni rok kao dnevna novina,
nakon toga idemo iz početka. Dragi moji prijatelji, sotonizam je na djelu. To ne znači da će nas nadjačati ako budemo Boži, Bog je jači. Ali da nismo učeni i mi pomalo u tu priču, ne možemo to zanijekati. Vidjet ćemo posle na koje načine sotona ulazi javno i potajno. I šutke i naglas u naše stvarnosti i životne priče. Tko je ta sotona? Tko je sotona? Mnogi se pitaju kako može postojati sotona i zlo. Zašto ga je Bog stvorio? Bog nije stvorio sotona. Bog je stvorio slobodnu volju. Tu mi moramo uvijek tražiti odgovore na brojna pitanja kad kažemo zašto stradaju nevini, zašto je sad netko tamo koji nije bio kriv stradao. Zato što je slobodna volja ulaznica i za svetost i za prokletstvo u ovaj svijet. Stvorenje koje je postalo sotona zapravo je u početku bilo savršeni Božji duhovni sin. Kad Isus rekao da đavao nije ostao postojan u istini, a to je rekao, prenosi nam Ivan 8.44. Dakle, nije ostao postojan u istini. To znači da je sotona bio nekada u istini. I sam se po svojoj volji odvratio od Boga. Zloupotrijebio svoju slobodu. To vam je jasno, to neću objašnjavati. Već na prvim stranicama Biblije susrećemo ga. Kod Adama i Eve zaveo ih. Isprika, zaveo me. Koliko je puta moja, koliko puta vaša isprika, zaveo me netko. Zaveo me đavao, naveo me na grijeh. Kao da želimo s time reći nismo krivi. Jesmo. Jesmo. Jer je Bog jasno rekao Adamu i Evi što se smije, što se ne smije. Što činiti, što ne činiti. A osim toga, u nama je savjest koja je najintimnije jezgro, koje postoji kao Božija klica, kram Duha Svetoga koji u nama postoji. Nemojmo život svoj pretvoriti u pranje ruku poput Pilata. Puno je bolje stanje kriv sam nego nevin sam. Ovo kriv sam, uvijek ćete voditi uzvisinama svetosti. A nevin sam, bojim se često mnoge stazama oholosti i duhovne kasnije tuposti, onda konačnosti i propasti. Izraz sotona dolazi od hebrejske riječi što znači tužitelj, protivnik. A mi kasnije to učimo na vjeronauku u grčkom diabolos. Onaj koji dijeli. Nemojmo zaboraviti, nakon Isusovog uskrsnuća, prije nego će ići u nebesa, on kaže svojim učenicima, budite jedno. Bog stalno želi spajanje, zajednicu. Ljubav spaja. Bog je ljubav. A sotona razdvaja. Diabolos, razdjeljenje. Četvrti Lateranski sabor 1215. godine na neki način je pokušavao definirati sotonu, premda tu ne mogu postojati definicije kad se radi o takvim personama. Kaže, sotona je opisana kao biće koje je Bog stvorio kao anđela sa slobodom i voljom koji se po slobodi sa svim ostalim anđelima opredijelio za zlo i postao protivnik Božji. A Ivan u svojoj apokalipsi ili otkrivenju opisuje rat anđela protiv zmaja i konačnu pobjedu Ljagajnčevu, to je Kristovu. I često ćemo sotonu vidjeti u raznim znakovima poput križa okrenuta naopačke, pentagrama broja 666, nenormalnog križa i tako dalje, to je druga tema. Sotona može djelovati i fizički i duhovno. Primjerice sveti Pio, padre Pio, otac, on je bio izravno fizički od sotone zlostavljan i bio je od sotone bičevan. To je dokazano u postupku proglašenja njega svetim. Ako tu ulažu, to je onda njihov problem.
Dakle, izravno je bio fizički od Sotone napadan, jer je bio bičevan od Sotone. Počeci sotonizma kao organiziranog oblika štovanja Sotone počinje negdje otprilike u 15. stoljeću, a pokretačem se smatra Giles. A procvat je ovaj sotonizam doživio u 17. i 18. stoljeću, znate li kojoj državi? U Francuskoj. Pogotovo za vrijeme Lava 14. vladara, kad se počele već slaviti crne mise, odvijati seksualne orgije, mučenja, žrtvovanja djece i životinja na izmišljenom oltaru koji simbolizira oltar našega spasitelja Isusa Krista. Za Bibliju Sotona kaže da je zbačen zmaj veliki, stara zmija, ona od Eve i Adama, imenom đavao Sotona, zavodnik svega svijeta, bačen je na zemlju, a s njime su bačeni anđeli njegovi. Otkrivenje 12.9. Isus za Sotonu kaže izravno, on je otac laži. Otac laži. I sad kad netko kaže Sotona ne postoji, ako Isus laže, onda ne postoji, a Isus je istina. Barem se u tome svi, jel tako, slažemo. Isus je isto tako, to dobro znamo, nećemo zato o tome duži, bio kušan od Sotone. Ali na kojim područjima? Na područjima na kojima danas ovo čovječanstvo kleči pred slastima i radostima ovoga propadljivoga svijeta i preljubničkog naraštaja. Pokloni mi se. Danas mnogi se klanjaju. Kakve priče čujem i vi čujete, mi možda svećenici još više, što su sve ljudi spremni zanijekati, što su spremni učiniti, kakve izdaje svojim životom prezentirati da dobiju određenu vlast. Izdaja. To je izdaja. Klanjaš se onome što je bezvrijedno. Kultove ličnosti gradimo. To je uvijek poganski put. Samo Bogu svom se klanja i njemu jedinome služi. Naglasak je na ovoj riječi samo. Ne Bogu svom se klanjaj i... Ne, samo Bogu svom. Jedino, dakle, nema opcija B. Opcija B je opcija zla. Bez obzira kako nam ispričnica bila lijepo objašnjena. Znate, zlo i grijeh se jako dobro elaboriraju i znaju se opravdati. To su sjajne isprike koje se redaju mahom, dolaze nam tako maštovito. Okolnosti. Ako itko ima okolnosti za bijeg, od križa to ima Isus. Okolnosti nisu isprike, nego šanse da se pokažemo još snažnijima, većima i jačima. A mi smo okolnosti, naše sustave, ako hoćete i kod nas u Hercegovini, gdje se vrši čudno bezakonje, čudne stvari, možda i mi svećenici dovoljno nismo na visini zadatka da taj svoj narod vodimo kroz ovu pustinju zla, nego na različite načine možda i prešutno odobravamo i u određenim prigodama čak i blagoslivljamo. Ne mogu postojati okolnosti. Ova naša Hercegovina ne trpi izdaju. Ova naša Hercegovina, ako hoćete, koja je još uvijek ostala kako tako oaza Božije prisutnosti, ne može podnositi izopačenosti. Jer svaki korak koji bacamo, dragi prijatelji, po ovoj našoj Hercegovini je korak po natopljenoj krvi mučenika koji su u puno teža vremena od naših, izazovnija od naših, licemjernija od naših, pogodnija za prevar od naših, ostali dosljedni križu Kristovu, svojoj vjeri i svome ponosu. A nisu se prigibali pred vladarima i moćnicima ovoga svijeta.
To je zloga. Dalje je spektakl, slava, baci se, učini od kamena kruh. Nije samo, kaže, kruh hrana. Mi od riječi živimo. Lukino evanđelje kaže, ustaće mnogi lažni proroci i mnoge zavesti. Pazite, ne samo da će ustati, nego kaže Isus po Luki, mnoge će zavesti. Mnoge. Mnoge. Ne jedan dio, nego mnoge. Razumjet će se bezakonje, razmahat će se bezakonje i ohladnjeti ljubav mnogih. Nedostatak ljubavi je početak pakla. Gdje nema ljubavi, to je već klica pakla. Ako želimo, mnogi duhovni pisci i spisatelji, koje sam ja bar čitao, možda vi imate neke druge, uglavnom kad žele opisati stanje pakla, opisuju ga da je to nedostatak ljubavi. Ohladnjeće odnosi. Zar mi ne primjećujemo kako sve manje imamo ljubavi vremena ni za druge? Rećete, nemamo vremena, a poslije će tebi ovdje odgovoriti Sotona zašto nemaš vremena. Koji je plan skovan da ti nemaš vremena? To jest to što mi s jednom isprikom, jednim grijehom opravdavamo drugi grijeh. A što ono kaže Sveto Pismo? Grijeh na grijeh ste nataložili, nasložili, parafraziram. Prva Ivanova poslanica kaže, ljubljeni, ne vjerujte svakom duhu, nego provjeravajte duhove, jesu li od Boga, jer su mnogi lažni proroci izišli u svijet. To je nama jako teško. Počeš i od mene, pa vjerujem i do vas. Lažnih proroka, ako išta danas ima inflacija, je proroka. Navjestitelja koji imaju neke svoje objave, koji danas na razne načine ljude porobljavaju, imamo mogućnost da budemo društveno prisutni u svačijoj kući preko elektronskih načina, jako je opasno vrijeme. I mi nemamo svi uvijek ni mogućnosti, ani sposobnosti da razlučujemo duhove. Još uvijek ako smo prestali moliti, onda je još gore, još teže. Dakle, razlučujte, pomoli se Duhu Svetome. Pomoli se, kaže pismo, i razbor dobih. Pomolih se, viš, a plod razbor. Ne dobih razbor, prvo pomolih se. A mi često donosimo odluke bez molitve. Mi se savjetujemo sa istim grešnikom kao što smo mi. A pomolih se, to ostavlja onaj drugi. Nemamo vremena. A tko je stvorio svijet u kojem mi nemamo vremena, vidjet ćemo. Isus je Petru rekao, Šimune, Šimune, evo Sotona zaiska da vas prorašeta, vidi ovo, ko mi ono prije žito, da vas prorašeta kao pšenicu. Ali ja sam molio za tebe da ne malakše tvoja vjera, pa kad dođeš Petre k sebi, učvrsti svoju braću. Vidite, Isus izravno svom učeniku, prvoučeniku, stijeni Petru, govori da je Sotona zaiskao da ih prorašeta kao pšenicu. Znaš kad te prorašeta neko? Kad te na ispitu netko na prorašeta, vrijeme prorašeta, iziđeš sav uznoja, ne znaš gdje si, ko si, šta si. Ali kad te Sotona prorašeta i kaže Isus, ja sam molio za tebe da ne malakšeš u vjeri. Jer u Petrovoj poslanici tamo piše, kaže, protivnik vaš đavao kao ričući lav obilazi koga da proždre, oprite se, samo čvrsti u vjeri. E to je zato Isus molio za Petra, da ne makšeš u vjeri. I kad si ti ostao postojan, idi sada Petre učvrsti braću. Dakle, vidite, ne možemo učvrsti braću ako mi nismo ostali u vjeri. Čime mi danas učvršćujemo? Čime? Jer zbilja vjerujemo u plod molitve, u nadahnuća Božija, mi prvo u crkvi, pa mi vjernici, pa mi svi. Povremeno volim stvari radikalizirati ne iz razloga da pravim ekscese, nego iz razloga da dovede nas na rub jednog razmišljanja, da počnemo okretati stvari drugačije. Nekoliko puta sam i našim fratarskim događajima govorio
da ne bi trebalo zazivati Duha Svetoga prije nekih naših odluka. Zašto? Jer smo već odlučili dan prije. A onda želimo još pokrovitelja Duha Svetoga za svoje neke ljudske odluke. Koje su vođene kanalima ovoga svijeta. Igra, igrarija. U redu, ali nemojmo bar praviti svetogrđe. Nemojmo praviti svetogrđe. Zazivati Duha Svetoga, a mi već odlučili. Netko će reći, pa ovo možda uče odlučiva. Nemojmo se igrati Bogu. Ne iskušavaj Boga svoga, kaže Isus kad ga je Sotona kušao. Ne iskušavaj Boga svoga. Igrat se s Bogom je veliko svetogrđe. Prije pauze želim vam reći da postoji sotonistička Biblija, možda se neki čuli za nju. Tiskana je 1969. godine, nakon toga je izdala, puno se izdanja izdalo. Anthony LaVey je autor toga dijela sotonističke Biblije, koja isto ima svoje zapovijedi, koja isto ima svoje poklonike, svoje crkve takozvane, hramove. Zlo se uistinu namnožilo i razmahalo. I ako mi budemo i dalje drijemali, ne budemo duhovno probuđeni, nas će to zaskočiti. Nas će to zaskočiti. Jer ako je zaskakalo Isusove apostole koji su bili tik do njega, a šta će mene štititi? Jedino taj Isus. U ovom drugom dijelu govorit ćemo o tome, jesu li ovo posljednja vremena, mnogi će reći dolazi antikrist, dolazi vrijeme kada će biti smak svijeta i tako dalje. Koliko će taj antikrist? Ali počet ću s onim što je sveti Bonaventura, naš dakle Franjevac, serafski naučitelj, rođen je 1221. godine, vidite kako davno, govorio kad bi mogao doći i nazrijeti se smak svijeta, kraj svijeta, da je na neki način došlo vrijeme kada smo prestali biti do kraja Božiji. Evo što je on napisao, to ste vjerojatno negdje imali prigode pročitati, ali dobro nam je čuti. Kaže on, evo 12 znakova koji će prema svetome Bonaventuri najaviti antikrista. Evo ga kad će to biti. Kad starci izgube zdrav razum i mudrost. Vi sami iščitavajte, analizirajte ima li toga danas. Antikrist dolazi kad kršćani izgube vjeru, kad puk više ne bude imao ljubavi, kad bogataši izgube milosrđe, postanu neosjetljivi na tuđu nevolju, kad mladež više nikoga ne bude poštovala, kad siromasi izgube poniznost, kad žene izgube čednost i čistoću, kad brak izgubi trajnost i vrijednost i postane isključivo zadovoljstvo, kada klerici, dakle svećenici, izgube čast i svetost, kad redovnici napuste istinitost i strogost života, kad se prelati, dakle crkveni zapovjednici, više neće brinuti za upravljanje, za svoju službu i kad izgube dobrotu, kad gospodari zemlje izgube pobožnost i velikodušnost. Evo tako je sveti Bonaventura predskazivao da bi mogao doći trenutak antikrista u našem svijetu. Ja ću vam samo iznijeti nekoliko izjava o antikristu od svetaca. A kasnije ćemo čuti samo neke, jer to je posebno predavanje sigurno za 2-3 sata, ali ja sam samo naglaske koji će nas kasnije uvoditi u ono što još imamo reći kao konkretiziranje situacije u našem vremenu. Tko je taj antikrist? Veliki teolozi Suarez i Bellarmine bili su mišljenja da je antikrist stvarna osoba, jer bilo je mišljenje da je to pokret, nego baš stvarna osoba. Antikrist, dakle, nije izmišljen. On je prava osoba sa punom zloćom koji će se pojaviti na svjetskoj sceni na kraju vremena kao vođa novog svjetskog poretka i sjest će na Božije prijestolje u njegovu hramu.
To su govorili sveti teolozi, veliki teolozi, Suarez i Bellarmin, ne sveti nego teolozi. Sveti Ivan Damašćanski 770. godine je umro, navodi sljedeće. Antikristova majka tvrdi da ga je rodila i sačuvala tako djevičanstvo. Ona će to tvrditi. On će vladati od oceana do oceana. On će biti nezakonito dijete pod potpunom vlasti Sotone. Sveti Jeronim kaže da će Antikrist biti rođen u blizini Babilona. Dobit će podršku mnogih pomoću darova i novaca. Predat će se đavlu i neće imati anđela čuvara, neće imati ni savjest. Sveti Toma Akvinski, 1274. umro, kaže ovako. Antikrist je poglavar svih pokvarenjaka jer je njemu pokvarenost najveća. Sad ovdje stavljam Isusa koji je nešto izgovorio, što su sveti Ambrozije, sveti Augustin, sveti Jeronim, sveti Ivan Damašćanski smatrali da Isus misli na Antikrista, kad je govorio sljedeće. U evanđelista Ivana to imamo. Ja sam, kaže, došao u ime oca svoga, kaže Isus, i vi mene ne primiste. Dođe li tko drugi u svoje ime, njega ćete primiti. I tada su ovi sveci, zajedno sa svetim Irineom, mislili da Isus izravno misli na Antikrista. Da će njega primiti, u svoje će ime doći. A Isus je došao u ime Oca Nebeskoga i nisu ga primili. K svojima dođu, moj ime ne primiše. A njega će primiti. Sveti Anzelmo u svojim govorima spominje da će Antikristova inteligencija, riječistost, nadmašiti sve dotada što se može zamisliti i ostvariti. On će na pamet citirati sveto pismo i posjedovati savršeno znanje svih umijeća. Vi ćete danas često vidjeti kod onih koji se bave okultnim područjem, magijskim područjem, bila to bijela ili crna magija, nemojte se varati, tu nikve razlike nema. Uvijek to ovako na seljački način objašnjavam šta je razlika između crne i bijele magije. Primjerice, crna magija je da ja uzmem macu i odmah Marina pukne po glavi, Marin odmah strada. A bijela je magija da uzmem čekić pa ga pomalo lupam dok on ne crkne. Znači, problemi isti, samo još veća muka. Dakle, bijela magija zapravo još gore, to je zamka kao bijela i ljudi se mnogi mavi, nije opasno. Dakle, nemojte se igrati s tim. Ali o tome nećemo jer nije nam tema. Dakle, to nam sveti Anzelmo govori. Znači, na pamet sveto pismo, dakle, zavaraće nas i ti prevaranti, magičari, vidjeli ste sve te slike o konji, Gospa, Isus, oni pomažu, visak drže, proriču budućnost. A zaluđeni narod se javlja. I to ja uvijek kažem. Ne javlja se to netko tamo nepoznatih imena. Marija, Ivan, Josipa, Ante, traže rješenje od Boga pogana, od bala, od zla, a ne od svoga Boga. Što je veće zavođen sa tone nego to? Da ti nudi rješenja, a nikad ti ga ne daje. I kao pošast po našoj hrvatskoj domovini. Reče mi jedan čovjek koji piše o tome, da oko 70.000, zamislite, oko 70.000 ima vračara, magičara, kiropraktičara i koji se bave okultnim područjem u Hrvatskoj. 70.000, gospodo, a nas svećenika samo nekoliko tisuća. Dovoljno bi bilo da smo sveti. Sveti Augustin kaže da je zastupao on mišljenje da će Antikrist biti pojedinačna osoba, dakle kao i Suarez i Bellarmin. A sveti Grgur Veliki, papa, je govorio sljedeće. Da će oni koji Antikristu odbiju poslušnost umrijeti u najsnažnijim mukama za vrijeme kojih će njihovi mučitelji izvoditi čudesa pred njihovim očima. To je ono što je Isus rekao, doće lažni prorok, doće zlo u janjećem runu, ruhu, ali je iznutra vuk grabežljivi. Dakle, kamuflira se zlo. Tako lijepo izgleda. Mi ćemo reći, pa on je sjajan, fin. To
To je taj lažna ljubav humanizma koja danas postaje neka vrsta religije, pogana, religije ateizma. Religija ateizma vam je humanizam. Kad kaže on je dobar čovjek, bez Boga ne može niko biti dobar. Ne može. I sad će netko reći, ja poznajem čovjeka, ne vjeruje u Boga, a on dobar. Ne, ne. On vjeruje negdje u svojim dubinama. Bez Boga ne može biti dobar. Jer netko je dobrotu stvorio, netko je izvor dobrote. Dakle, ne može se bez Boga biti dobar. Sveta Hildegarda, 1189. umrla, poznata je u crkvi po karizmi i proroštvima, ona je govorila ovako, malo je ovo skandalozno. Kaže, jedan musliman će se obratiti i postati svećenik, biskup i kardinal. Pa kad novi papa bude izabran, neposredno prije Antikrista, ovaj će ga kardinal ubiti iz ljubomore prije nego što papa bude ustoličen, jer će sam htjeti postati papa. Kada kardinali zatim izaberu novoga papu, ovaj će se kardinal proglasiti protupapom i 2/3 kršćana će njega slijediti. Njega slijediti, a ne ovoga ispravnoga. On kao i Antikrist potječu iz izraelskog plemena Dan. Izraelsko pleme Dan, tako kaže sveta Hildegarda. Jedna gospođa koja je jako sada postala ni kriva, ni dužna, aktualna, je Ellen George. Ona je Masačuseca iz SAD-a. Ona ima podršku, što mi znamo i napismenu, od svojih nadbiskupa i u Americi kardinala i tako dalje. Ona ima privatne objave. I ona je 82. godine dobila sljedeću objavu. Doći će do 3. svjetskog rata. Njega će započeti čovjek s turbanom na glavi, musliman. On će biti antikrist kojega je na zemlju postavio Lucifer, dakle đavao. Podići će se jedan snažniji u Siriji. Dakle, izrijekom spominje zemlju 1982. godine, ne jučer. U Siriji, kad ovaj završi svoj posao, on će uzrokovati razaranja i bol. On će biti razlog za mnoga slomljena srca i suze, te veliki progon kršćana. Zemlju će potresati potresi. On će biti veliki sotonski vođa. I ona čak opisuje kako će izgledati, da je Isus objavio. On ima brkove, crnu kosu i nosi turban. Ellen George također kaže da će antikrist doći iz muslimanske rase, musliman i tako dalje. Ljudi će ga zvati Sotonoko, bit će mlad. Sotoninoko. Promatraju nas, vide nas. Sad već su uveli, mi više kad budemo putovali, morat ćeš facu svoju staviti i skenirate. Sad mi mislimo, to je radi sigurnosti, ali tko je doveo do te situacije da mi moramo postati ljudi koji su izgubili svaku intimu? Čovjek kad izgubi intimu, na neki način ne postoji. Intima je sveto, sveti prostor. Ni Isus nije htio u tuđi intim ulaziti nasilno. Ni Isus. Poštiva svetu slobodu čovjeka i da vidi da ti svojom slobodnom voljom, Isus, odlaziš u pakao, neće te potegnuti silom za ruku. Ko hoće, neka pođe za mnom. A mi postajemo veliki Big Brother. Lako je za ovaj zemaljsko-sotonski, gdje nam ruše vrijednosti i pomalo izopačuju naše kuće. Znate, kad bi mi sada došli kući, sjedimo mi primjerice za večerom. Djeca tu, ćerka, baka, mama, sve tu, i uleti neka gola žena i goli muškarac, goli kod majke rođeni. Šta bi mi? O, Bože, sad ću spiti! Sramote, goli! O! A svaki dan ti goli u kući. Svaki dan ti goli u kući. Gledaš Big Brothere, gledaš pornografije, na razne načine, u raznim ćošima. I ništa mi ne reagira, to nije skandalozno. E to je ono gdje mi moramo otvarati oči. Kako to pomalo ulazi u naše stvarnosti, kad gubiš stid,
Mi smo izgubili stid pomalo. Na to se udara, na stid, na intimu čovjekov. Kad to sruši, taj hram u tebi, tu svetost, tako toga mogu što hoće od tebe. Ima jedan Josipija Turelji, također je puno toga proricao i ima dosta onih koji ga podržavaju unutar crkve, među biskupima i kardinalima. On smatra da Sotona govori kroz lažne proroke organizacije Ujedinjenih naroda, da zavede čovječanstvo. Tako su Sotone sile, kaže on, iskoristile Ligu naroda i zavele ljude u Drugom svjetskom ratu. Hitler nije mogao ništa drugo biti nego Sotona. Bilo tko drugi koji je ubijao, to je sotonsko djelo. Istrijebiti bilo koga, to samo može Sotona. Kaže, mi smo sada u vremenu koja su blizu kraja. Đavao želi uvući sve narode. Sve narode. Danas je upućen poziv preko Holanda, predsjednika Francuske. Sve narode pozivam svijeta da se udružimo kao borice protiv. Protiv čega? Moramo imenovati. Protiv čega? Dakle, uvući sve narode. Nema više nevinih. Nema nevinih. To đavao želi, da nas sve uvuče. Stoga je on Ujedinjene narode smatrao da su osnovane posredstvom đavla, da bi oni svojim đavoljim djelovanjem promijenili kraljevstvo Božije u kraljevstvo tame ovoga svijeta. Također je on govorio da se širi opasna ideologija modernog ekumenskog kršćanstva. Sotonisti, kaže, nastoje uništiti svetu nedjelju, to dobro znamo, tako da moderni kršćani ne mogu razlikovati dobro od zla. Nedjelja je najveći dan u Kristovoj crkvi, branite je od Sotone. Evo, mi smo imali kod nas borbu, još uvijek se borimo, borba protiv nedjelje je borba ne protiv ove ili one stranke, ne protiv ovoga ili onoga političara, ne protiv ove ili one ekonomije, nego protiv Sotone. Sotona nam želi ukrasti nedjelju. I zbilja mi kao ljudi, ako pomalo pristanemo na to da ne znamo čitati znakove vremena, mi ćemo otići. Najveća je malo zabluda koju ja nekada vidim kod naroda, iščitavam između redova, mi ćemo se već nekako spasiti. A kako to nekako? Daj nam objasnite koji su to vaši kanali i ja bih volio znati. Kao da opet zanemarujemo, mislim da je prije petak pretprošli bilo evanđelje ujutro, kad dođe onaj dan, dvije će mljeti zajedno, dakle dvije žene pravit će kruh zajedno. Jedna će se uzeti za spas, druga za propast. Zajedno su. U postelji će ih dvoje biti. Jedno će se uzeti za propast, drugo za vječnost. Šta nam želi Isus reći? Nećete spasti blizina tuđe svetosti, nego pokušaj da i ti to budeš. Nećete spasiti to što ti misliš da pripadaš narodu koji za sebe kaže da je kršćanski od 13. stoljeća. Pa živimo u floskulama laži. Nego samo ti. Ime, prezime. Hoćeš li biti zbilja u dlanove vječne urezan svoga gospodina? Jer zlo nas navodi. Moja je žena pobožna, izmolit će ona i za mene. Sjeti se ludi djevica, mudrih i ludi djevica. Sve su bile djevice, jedne samo lude, druge mudre. Jedina je to razlika bila. Jedne su mislile na spasenje, druge na zemaljske slasti. Otvori, gospodine, ja vas ne poznajem. Ja, odakle ste vi? Pa mi smo. Kriva adresa, ja stvarno ne znam za vas. Mi nećemo moći pred Bogom izgovarati svoje elaborate u svoju korist.
Svi ćemo stati pred sudište Božije, ne govoriti pred sudište Božije, nego stati pred sudište Božije. I onda ćemo dobiti po zaslugama, po djelima. Po djelima. Prije svega ljubavi. Koliko ljubimo, toliko ćemo dobivati. A kad ljubiš, onda si spreman praštati, onda si spreman činiti prava djela milosrđa, onda ti nije važno jesu te pohvalili, onda ti nije važno jesu ti zahvalili. Kad ljubiš, koja to majka koja ljubi beskrajno očekuje da je dijete zahvali za bocu koju je dala djetetu noću u 3 sata? Ne očekuješ to jer ljubiš. Ali ako nekome drugo se ustaješ u 3 noću pa nešto odradiš, nije mi ni zahvalio jer ne ljubiš. Ljubav. Ljubav je najveća veličina koja nas drži, koja nas spasava. Zato ću vam sada, da ne bismo, već smo malo se možda umorili, otišli, pročitat ću vam jedno kao pismo, koji je Sotonin plan kako da nas se skupa pomalo porobi. Na koji način? Tako banalne, tako pomalo jednostavne, ali zapravo nas uvlači u priču. Plan Sotonin je sljedeći. Kaže, nemojte kršćane pokušavati odmah odvraćati da čitaju Sveto pismo ili da ne idu na misu. U trenutku kad oni postignu vezu između sebe i Isusa, mi gubimo svoju moć nad njima. Nego ćemo šta učiniti, kaže? Uzimat ćemo njihovo vrijeme. Udar na vrijeme. To je ono naše danas ukleto, nemam vremena. Nemam vremena. I kaže, ovako činite. Zadržavajte ih u nevažnim stvarima u životu i smislite bezbrojne planove i šeme kako biste okupirali i obuzeli njihove umove. Planove, šeme, da ti obuzme umove, uzme ti vrijeme. Mamite ih da troše i posuđuju. To je Sotonin plan. Što da nas radimo? Sveta naša Hercegovina, ako si bio dužan, bio si dužan trun kruha ili mjeru brašna. A danas dužničko ropstvo. Moraš imati. Utrkujemo se s krizmama, utrkujemo se s pričestima, utrkujemo se sa svadbama, utrkujemo se sa izgledima, utrkujemo se po crvenim tepisima. Moramo imati, posuđujemo, kupujemo, kupujemo, posuđujemo, vraćamo. Čiji je to plan? Evo vidite Sotonin. Uvjeravajte, kaže, žene i njihove muževe, kako bi trebali raditi na svojim poslovima od jutra do mraka, dugačke satnice radnih vremena, 6 do 7 dana u tjednu, 10 do 12 sati dnevno. I tako bi mogli sebi kao priuštiti te radosti. Zadržavajte ih što više, kako bi imali što manje vremena koje bi proveli sa svojom djecom. A tko će nam odgajati djecu? Oni. Oni. Već je bio pokušaj u Hrvatskoj da država odgaja djecu. Pod navodnicima, čitaj zlo. Da nam televizor odgaja djecu. Što mi danas radimo? Nemamo vremena. I sveta blažena, dobrotvorna i dobrohotna evangelizacija putem RTL kockice. Nema mama vremena, stavi svoje zlatno dijete pred RTL kockicu i ona tamo gleda. Jer su dobri neki čike, tako nas ljube ovdje u Hercegovini, nama besplatno dala, to mi gledamo. Ne da te voli, ne da te spasi, nego da te orobi. Drugi jedan nabrajam, samo bacam slike. Kaže, utječite na njihove umove kako bi bili u stanju takvom da ne čuju glas Duha Božijega. Stalno nek bude zvuk, glazba, kazete, CD-ovi, televizori, radije, gdje god budu, u domovima, trgovinama, javnim mjestima, neka pjeva. I kad se ja gledam, čak i sebe zatekne, uključen mi radio, uključen mi televizor, razgovaram na mobitel, još tamo kao s nekim priče. Sve mora zujati, mi ne znamo više na mir. Mi se bojimo tišine. Mi više ne znamo slušati tišinu. Odmah kao da je neki strah.
u tom prostoru takvih zvukova, naravno da ne možemo čuti Duh Božji. Kaže, popunjavajte stolove po kafićima, restoranima i drugim mjestima na koje ih dovodite, časopisima i novinama koje sadrže neprimjerene stvari. Bombardirajte njihove umove vijestima 24 sata dnevno. Samo se promotrite, do prije 15 godina ili 10, koliko smo puta vijesti slušali, izuzmimo rat kad smo morali. Sad, ja znam ljude po cijelu večer, u pola 7 RTL-ov, pa u 7 HTV-ov, pa onda pribaci u 7.50 na novu TV, pa onda drugi od onoga, treći od ovoga, treći od onoga, do ponoći. Kad ti ispere do kraja mozak, onda si tek prljav. Onda si tek prljav. Ne znaš ništa. Samo promotrite. Vijesti, događaj vijesti. Nisu to vijesti. Nego servirane laži. Za raj. Vijesti su za izabrane, gospodo. Ja ne znam, šta je vam? Će neko nama proizvoditi džabe vijesti? Ste vi normalni? Jeste, znam da to znate. Kakva vijest? Ali mi ne vidim, evo. Samo stand up malo u zagradama. Nakon izbora počivam dnevnik Hrvatske televizije. Možete uzeti snimak, jednoga imam, ja ću vam dati. Ja to uzmem, pa digu ovako đacima, studentima, ali to niko ne primjećuje. Ja vidim, šta ste primijetili? Od 10 nije ni jedno. Na ti ispravna mozak. Najava dnevnika ide. Izjavio Petrina da će izići iz Mosta ukoliko budu oni s HDZ-om. On u dnevniku gostuje, ni jedne riječi to nije rekao, dapače, rekao ja ću izići ako budu isovi. Ja pitam ljude, jeste li čuli? Ništa. I tako kad ih vratim, E koliko je toga svaku večer po 5 puta? E to što mi ne primjećujemo, to znači da smo već postali hipnotizirani, imuni, mi nemamo kritičku svijest više. Jer te toliko izbombardiralo, mi više to ne gledamo, ne možemo pratiti, to je toliko vijesti. Kaže dalje, napadajte ih raznim, bestidnim reklamama. Vidite, svaka reklama, aluzija je na nešto ružno i vi žene se morate pobuniti. Od deterđenta, od gume za automobil. Ja znam koja je potreba, ja želim kupiti automobil. Što ću se ja odlučiti za nekog Golfa šesticu, zato što neka ženska se nagila naj. Ali to utječe. I to ne bilo kako ženska, nego mora biti. Jel? Sve, samo promotite. Sve aludira na to. Prljavština. I mi to u kući slušamo, djeca, i pomalo to ulazi u nas. Ne možemo biti imuni. Ne možemo biti imuni. Ni ja, ni mi, niko. To je plan zla. Kaže, u filmovima prikazujete, kaže, da su žene vitke, prekrasne, modeli na naslovnicima časopisa, da biste njihove muže uvjerili kako žive sa demodeom. Jer kad ti vidiš tamo ona lijepa, ti kažeš, pa šta mi bi, pa se ja oženim. I naravno, već u krizu dolazi brak, a brak udar ljubavi, Satana profitira. Kaže, vidite i ovo čak, primijetit ćete se događa to i kod nas. Čak, kaže, i u rekreaciji pretjerajte. Nemojte me krivo shvatiti, treba se rekreirati, treba se baviti sportom i sve. Ali ja ne znam baš da su u Hercegovini žene do prije 15 godina hodale na fitnesse, aerobike, to sve to. Sve rca gege. I naravno kasnije nema vremena za muža i djecu. Muževi isto tako po gostionama i tako dalje. Trebate se vi s tim baviti, ali razmislimo do koje mjere. Kaže, trčanjima, treninzima, to je Satanin plan. Tako ih izmučite da oni nemaju vremena za obitelj. Nego kad dođu kući, sva mi kažemo, pusti me, ne mogu, umoram se. Sutra ćemo. Šta sutra, još gore. Iz dana u dan. Kaže, nemojte im dozvoljavati da idu u prirodu, jer priroda je Božji. Kaže, oni će iz prirode iščitavati Božju veličinu. Nego neka vrijeme provode u umjetnim parkovima i trgovačkim centrima. Evo ti ga. Već sad ljude imaš u Zagreb, dođite, već kod nas, kako je, nedjeljama
na izlet u trgovački centar. Oda nekim centrom i nedjelja. To postao život. Namisli nije bio, nema vremena. Zli anđeli krenuli su, kaže, žurno da to provedu u djelo i nažalost se to provodi. A kaže, oni koji upadnu u duhovnost, umiješajte se u njihove razgovore, neka počnu ogovarati, tračati i tako nesavjesno dijeliti emocije. Mi dobro znamo kako znamo prigovoriti mnogima, kaže, no, kao pobožna, a toliko o drugima ogovara, toliko, vidite, zlo se i tu želi umiješati, da razori. Pa evo, zbilja malo progledajmo, sada će cura još zapivati nas, samo će na kraju dvije, tri rečenice da privodimo kraju, jer vidim da više nećete moći slušati. Cure, možete još jednu pjesmu. Sjajno su pjesmu izabrali, naš Bog je velik. Dakle, sve ovo ako budemo uz Boga, ništa nam neće. Problem je što nismo uz Boga. Mislim da o tome čak, ja sam izvadio 13 citata, neću ih naravno sve čitati, sam samo dva ću vam pročitati, što je Papa Franjo govorio o Sotoni. On kaže, tko ne ispovijeda Isusa Krista, ispovijeda svjetovnost đavla. Ovo je vrlo, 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 vrlo snažno rečeno. Dakle, onaj tko Isusa Krista ne ispovijeda, on samo ima drugu alternativu. Ispovijeda svjetovnost đavla. I demon, kaže, voli papa uništiti obitelj, i to on nastoji. Dakle, često je baš Papa Franjo, kojem, evo, kažem na početku, neki prigovori pristižu da je ovo ili ono zapravo govorio o utjecaju zla. Mi, kršćani, imamo svoga Boga i zbilja, ako budemo iz Isusa, sve će umuknuti. Dakle, Isus je zapovjedao Sotoni. To nemojte ga zaboraviti. Isus nije pregovarao i vi nemojte ulaziti u pregovore sa Sotonom. Isus izravno govorio, Sotono, zapovjedam ti, umukni i iziđi iz njega. Ne molim te, nego zapovjedam ti. Zapovjedam ti. Dakle, nema pregovora ni razgovora. Zato i vi i mi kad molimo, molite, vjerujte u Isusa. Vremena su puna kušnji i puna zla. Ali ta vremena su zbilja blagodat, pogodnosti za nas da zbilja danas očitujemo ljubav Isusovu u našem vremenu. Znam da ćete trpjeti. Danas oni koji se budu odlučivali ili barem pokušavali govoriti o Isusu i prozivati zlo i ove poretke svjetske, oni će biti izrugani. Svašta ćete o njima čuti. Jer knez ovoga svijeta, laž, ne može podnijeti. Zato vam samo govorim da budete spremni na to. Na sve. Bolje je biti osramoćen u javnosti nego biti sramota u svojoj intimi. A mi danas imamo licemjerni svijet gdje tobože mnogi u svojoj nekoj javnosti uživaju dobar glas, ovo ono, ali su intimi sramotni. Bolje je vani da cijeli Humac, cijeli Ljubuški, cijeli Hercegovina priča o tebi, ne znam što, nego da si ti prljav. Isus je otišao poražen s ovoga svijeta. Nemojte to zaboraviti. Poražen. Po ljudsku govoreći poraz. Predao se u ruke dušmana. Da te pljuju na... A pljuvanje je od zla. Sotonski je to čin. To je gesta Satone, je pljuvanje. Da te pljuju, biju, razapnu. Završavaš na ljudski način kao poraz. A slava je naša u nebesima. Zato se ne bojte. Evo, narode moj dragi, ne bojte se, blagosliljajte. Blagosliljajte. Vi roditelji, ima vas ovdje. Kad ste zadnji put svoju djecu blagoslovili, blagosliljajte. Stavite križ na čelo vi. Izgovori blagoslov.
Mi, nažalost, danas naše mlade u grad s proklestvima ispraćamo. Umjesto s blagoslovima. Preko vrata možda mladić odlazi, da bodan se i ne vratio, kaže majka ili otac. Što je to nego suradnja sa zlim? Bez obzira kako je stanje, možda te naljutio tvoj mladić, tvoja mladi djevojka, ne trebaju nigdje maknuti, ni zaslužili ništa. Kao majka, otac, izgovori blagoslov. Izgovori blagoslov. Moli se da od tebe odstupi ta đavolska sila da svoje dijete proklinješ. A mnogi djecu predaju đavu. Mnogi druge predajemo đavolu, mi kršćani, umjesto da blagoslivljamo. Mi prijatelji drugi na kavi, pa Bog te blagoslovio. Popćemo kao da je prijatelj, Bog te blagoslovio. Igraj lopte, Bog te blagoslovio. Blagoslova nam treba. Blagoslova, Isusova blagoslova. Svete vode. Svetost unositi ovaj naš svijet. I odricati se zla. I Bogu se predavati. I onda će biti sve drugačije. I ovaj svijet, kad vidi ove znakove, da je pao na koljena i počeo moliti, kao što je Niniva počela moliti nakon što je Joni došao znak, obucite se u kost svijeta, onda vladar zapovjedio, e to bi trebao Oland i Obama i svi zapovjediti narodu, u kost svijet se obucite. A sam vladar u pepeo sjeo. A ne iz Elizejske palače tugu prosipati. To je licemjerno. Mi trebamo biti pozvani na koljena, Bogu se vratiti. Ali neće ovaj narod još progledati. Kad govorim narod, mislim na čovječanstvo. Neće, jer smo zaslijepljeni. Jer mi taman kad vidimo malu žišku svjetla, tolika tama, nakon toga nastane da se izgubi to svjetlo. Da je ova Europa naša išla u pokorništvo, u bogoslužbu, da je Francuska otvorila crkvu, idemo moliti svi, idemo klanjati se. Idemo slaviti, pa ako treba neka nas pobiju kao kršćane u našim crkvama, kao vjernike. A ne mi pogani, a branimo kršćanstvo. Hvala vam na strpljenju i slušanju.